Voditelj Pinka progovorio o aferi sa Mionom. Ljubili smo se, bili smo kratko zajedno, ša će izludeti kad sazna ovu. Otkrio da li su ostali u kontaktu nakon realitija. Miona se sve teže bori sa nenadovim izlivima ljubomore, pa skoro svakodnevno ulaze u žestoke raspravi. Mioniše nije prvi dečko s kojim se upustila u ljubavnu romansu pred kamerama. Ona je učestvovala i u trećoj sezoni gdje je razmenjivala nežnosti sa Filipom Đukićem i Vladimirom Tomovićem. Voditeljka Ivana Rančić je u emisiji sa Ivanom u video produkcija portala Srbija danas ugostila Filipa Đukića. Bivši realiti učesnik se nakon završetka realitija zaposlio kao voditelj na red televiziji i radi u sistemu Pink Media Grupi. On je prokomentarisao odnos sa i prisjetio se da se ljubio sa Jovanovićevom u trećoj sezoni za drugi. Ša je moj brat, obožavam ga. Čim se probudim, odmah proveravam šta je radioša. Ja znam da on stvarno prsnjava, da se nervira i da doživljava nervne slomove, ali ja ne znam što je meni to zanimljivo. Mi ona je mrtvo puvalo, ja sam se sa njom navatao u trojici, zadruzi tri. Nešto kratko sam bio s njom. To što joj on zamjera, ja ga totalno kapiram šta joj on priča. Ona je hladna, kao da joj je dosadno, mene to smara. On se zaljubio i njemu to verovatno smeta što je ona hladna. On preteruje, traži više pažnje nego što ona može da mu da to je isto kao što je bilo sa Paulom i sa mnom, ne mogu da se poklopi. Zajebano je unutra jer su zatvoreni i ako s nekim raskineš, moraš da ga gledaš svaki dan. To je baš pakao. Još ako krene nešto s nekim drugim, to je ne daj Bože nikom. Mnogo je teže unutra. Napolju raskineš, svako krene svojim putem i samo vidiš nešto na Instagramu, rekao je Filip u emisiji sa Ivanom. Đukić je potom odgovorio na hipotetičko pitanje da li bi ša bio ljubomoran ako bi mu se Miona javila ukoliko bi on po specijalnom zadatku velikog šefa ušao na imanje da bi vodio radio amneziju. Ma Miona i ja smo se samo poljubili, nismo imali ništa. Kapiram da on zna. To nije ni bila veza. Nemam pojma, nadam se da se neće nešto istripovati, zbunio se Đukić, a onda je otkrio da li bi se javio Mionih. Ne bih joj se nešto posebno javio, da je grlim. Ja sa njom nisam imao kontakt ni nakon te zadruge tri. Ne bih se njoj specijalno javio, već bih se javio svima, rekao je Filip Đukić.